Gospod Matko, lijepo vas je ponovno vidjeti u kazalištu Marina Držića. Jako se ne varam, evo prošlo je puno, skoro i 10 godina, ako ne i više, od kad ste posljednji put režirali kod nas. Kakav je osjećaj ovo biti na domaćem terenu nazad i režirati svoj komad u stolu? Ovo je prostor kojeg ja najviše volim u životu. Ovo kazalište, ova zgrada. Zato što je ovo prostor Dubrovačkog teatra. Ovdje je koncem 18. stoljeća bilo kazalište Uorsana, gdje je Tudišević i Zamršene izvodili svoje divne predstave Francezarije. Pa je poslije Bonda zgradio u tom dijelu Orsana ili u produžetku ovo kazalište. A ja ovdje nisam režirao, a stjecajem nekih čudnih okolnosti. Na ovoj sceni sam zadnji put režirao prije 35 godina. 1980. je bila moja posljednja režija u Dubrovačkom kazalištu na ovoj takozvanoj velikoj sceni, nije ovo velika scena. A pred 13 godina sam režirao u Bursi 3-4 komada one Libertina. Evo, to je ES. Radio sam ovdje u ratu 1992. Ali nismo ovdje radili, Miše, pokojni Kapor i ja smo napravili predstavu u Zagrebu za Dubrovačko kazalište. I ovdje smo, još su bili ovi agresori gore na brdima. Mi smo ovdje 10.10.1992. prikazali gospara Lukšu i gospara Pera. Ali to smo za 5-6 dana ovdje napravili ono što smo radili u Zagrebu. Evo, to je sve što sam ja na ovoj sceni radio. Nemo profeta in patria sua. Nisu me puno zvali u životu u Dubrovnik, što mi je žao. Ali evo, u ovoj sezoni ipak je ono doknađeno. Je. Igrala su se evo i na Sveta tri kralja, koji ste vi tekst adaptirali prema Šekspiru i napravili od njega jedan izvršenje. Kao pisac sam bolje prolazio u Dubrovniku i ne mogu reći, dosta je mojih komada igrano. Ali kao redatelj malo slabije. Spomenuli ste evo uspomene koje vas vežu na davne godine, tako i najnoviji komad je pun uspomena i zapravo posveta Milanu Milišiću. Koliku inspiraciju na vas sve skupaj? Ja sam ovaj komad, sad sam ga razvio u zadnjih par mjeseci, ali nukleus ovog komada sam ja davno napisao, pred možda davno, godinu, dvije dana, tri, ne znam više. Mene je uvijek mučilo to, kako Dubrovnik ne priznaje jednog od najvećih pjesnika koje je ikad u povijesti imao. Milan je jedan od najvećih pjesnika Dubrovnika, od Držića pa do danas. Ne govorim, nije on neki komediograf, mada je pisao i dobre dramske tekstove. Bio on svestran čovjek, ali liričar, pjesnik je veliki. Međutim, on u Dubrovniku danas, mi njegovi prijatelji, poklonici, štovatelji poezije, uski krug, naravno, imao je Milan Milišić iza života i poslije smrti puno značio. Ali Dubrovnik kao grad, ono čemu on biti svoje pripada i što je najljepše izrazio među stoljetnim dubrovačkim pjesnicima, njegova je lirika usporedna Gundulićevoj, Bunićevoj. Nema mu para. To je tako veliki pjesnik. Namjerno sam izabrao ovu predivnu poemu kad je Bog stvarao Dubrovnik, da se to čuje i vidi u današnjem Dubrovniku. Nije popularno raditi poetski teatar, zato sam ja dramatizirao, nisam u poemu dirao, ona je cijela unutra. Ali sam oko nje razvio lica iz poeme i dodao još neka lica, neke likove, tako da napravim moguće dramske situacije za izvođenje te Milanove poeme. Pa nastupa i glumansko igra samog Milana, ono, njim samim. Kako su glumci reagirali na prvu kada ste im iznijeli već na čitanči probama? Koliko su oni uspjeli ući i koliko su, evo, prepoznali ono sve što vi želite prenijeti? Pa većina dubrovačkih glumaca su radili sa Milanom i naravno i voljeli ga i on ih. Na kraju kraja Milanovo je posljednje zaposlenje. A nisam siguran da nije bilo i prvo. Jer on bio slobodnjak, slobodni duh, nevezan nigdje. Upravo bilo ovdje u kazalištu Marina Držića, pa mislim da je i lijepo da se kazalište potrudi da ga nekako oživi, jer nekako niti se njegove pjesme, niti đaci, barem u Dubrovniku,
ne legaju njegove pjesme na skuli, niti se čelebraju njegovi anuali. Je li? Nekako kao da je službeno ili neslužbeno ili u krugovima ovoga, ove priznate poezije, on je zaboravljen. Nema ga. Naravno da njegovi poklonici, njegova žena izdaje njegove knjige i divnih je, pa između ostalog i ovu baladu je Poslije smrti objavila njegove. Ali je to, meni je to strašno da Dubrovnik ne cijeni, neštuje, ne prepoznaje jednog od svojih najvećih pjesnika. Mislite li da će se... Ja ne mislim što sam bio njegov prijatelj, imao tu čast i sreću u životu, da smo bili stvarno bliski, dobri prijatelji. Ja ne mislim da ovo govorim iz prijateljske perspektive, nikakve. Milan je doista veliki pjesnik. Mislite li da će se ovom predstavom to uspjeti, evo, promijeniti, da će Milan dobiti zasluženo mjesto među Dubrovčanima? Pa ne može jedna predstava tako nešto silno promijeniti, ali mi nikad ne znamo što možemo. Mi u životu, tako reći, ne možemo ništa. Ali uvijek je važno da čovjek djeluje u pravcu nekih svojih najboljih uvjerenja, pa postigao s tim nešto ili ne. Ima neko drugi uvijek ko odlučuje. Da li ljudi ili neko drugi, ne bih ja o tome spekulirao. Naše je da činimo ono što smatramo da je dobro činiti. U ovom slučaju ipak neće Bog stvarati Dubrovnik, nego će gospar Marko Sršen stvoriti jednu kulisu na sceni. Ima li tu neke posebnosti koje bi možda mogli već sad otkriti prije premijere? Što će se sve događati i graditi na pozornici? Pa, događat će se jedna poetska rekonstrukcija Milanove balade kad je Bog stvarao Dubrovnik i mi ćemo pokušati glumački i ja redateljski stvarati taj naš pjesnički Dubrovnik, koji se naravno u mnogo čemu poklapa s ovim predivnim, prebogatim povijesnim gradom, a u mnogo čemu i ne. U mnogo čemu je to naš onirički grad i snova, kao što je bio i Milanov. Je li to preklapanje nas Dubrovčana, osobito nas koji smo otišli u svijet, onog Dubrovnika koji mi nosimo u sebi, što bi se pučki reklo u srcu, i onog stvarnog Dubrovnika. To preklapanje je i stvarno, i imaginarno, i slatko, i vrlo često bolno. I nije to baš lagan problem. Pa se i ja tu, s tom teškom mukom vađenja materijala iz vlastitog srca i iz Milanove poeme, to nije lako, nije često ni ugodno. Ali se mora obaviti, mislim ja. Koliki utjecaj će ovoj predstavi imati glazba? Pa, dosta sudjeluje glazba. Ja tu imam sreću da je tu isto jedna Milanova kolegica koja je radila s njim i koja je sjajna kazališna glazbenica, Paola Draži Zekić. To je njen dio posla i ja mislim da ga ona obavlja. Nema valjda je najbolji čovjek na svijetu da napravi kazališnu glazbu za ovaj komad. Imate li, evo, za kraj još neku poruku, možda za naše gledatelje? Bliži se 5. lipnja, uspješna premijera. Li imate, evo, neku poruku za kraj? Ne znam, nemojte, mi u kazalištu nikad ne govorimo uspješna premijera. Vi nikad ne znate kakve su konstelacije zvijezda, kome će se svidjeti, kome ne. Kakvi su čiji gusti? Čovjek radi ono što mora, što misli da zna i što umije, što voli. I nada se čemu se nada, a rekao sam, ishodi nisu u našim rukama. Radovi, stvaranje, to je u našim rukama. Onda ćemo samo poželjeti najbolje, ali nećemo prizivati ništa drugo. Da. Hvala vam lijepa. Hvala vam.